Glazbenim programom započelo je predstavljanje knjige Klokočevik, kulturno-povijesni pregled i 550 godina postojanja autora Ilije Mauduša. Najvažnije u cijeloj toj situaciji je motiv moj da nastavim pisati knjige o našim selima, o njihovoj povijesti prvenstveno, nastanku sela i ljudima koji su obitavali unutar, da ne kažem, tisuća godina do današnjeg vremena. Poseban motiv je bio sakupljanje građe, što mi nije strano, trajala je oko 3 godine, što su jednim dijelom i moji korijeni iz Klokočevika. Svojevrstan je to povratak u rodno mjesto njegove majke, kaže, a cilj pisanja je jasan, približiti se običnom čovjeku kroz više od 300 stranica teksta. Želio sam prikazati ukupan život 550 godina spominjanja trajanja Klokočevika i naziva do današnjih dana, iako su tu ljudi živjeli i prije, kao inače na ovim prostorima, jer u blizini Klokočevika datira još iz vremena 6000 godina prije Krista, odnosno prije nove ere, naselje Klinovac. Za koje čak ni Klokočevci nisu znali. S obzirom na to, stavlja naglasak na važnost malog čovjeka u stvaranju povijesti, jer svako selo ima svoju priču. Svi ti ljudi su ratovali davno za cara neku, Austro-Ugarske, pa i kasnije u ovim drugim ratovima i treba Jugoslavijama. Svako ima neki put, svoj interes u tom doseljavanju, naseljavanju koje, evo, često puta je završavalo kako ne treba. Ovo vrijedno djelo i njegovo izdavanje podržali su i u općini Garčin. Od 8 naselja u sklopu općine Garčin imamo 7 knjiga o njima, ostali su Trnjani, evo, sigurno da će Ilija nastaviti dalje raditi po pitanju knjiga i povijesti naših mjesta i sigurno je da je to jedno zadovoljstvo svih mještana, svih nas koji trenutno živimo. Čitajući desetećima materijale ovog dijela Slavonije, za svako selo imam građe te povijesne sasvim dovoljno. Iako je do nje bilo teško doći, ističe autor, nastao je pisani trag koji ostaje za budućnost. Istraživački taj duh u njemu moram priznati da nas mlađe inspirira i nadahnjuje, da čovjek sa toliko ljubavi, toliko volje želi nešto ostaviti naraštajima koji su trenutno ovdje, a to smo zapravo svi mi, i jednostavno uputiti nas kroz jednu, on kad priča, kad pripovijeda, kad piše, on poput najmodernije tehnologije vas uvlači u jedan virtualni svijet gdje vas provodi kroz povijest. Temeljenu ponajviše na riječi stanovnika ovoga mjesta. Građe skoro nema nikakve, ni u arhivu, ni, da ne kažem, u mjestima gdje je neko čuo, da je bio neki čičamata koji je, recimo, nešto bilježio u selu kroz cijeli svoj život, nego je sve bila neka usmena predaja. Za usmenom predajom više neće biti potrebe, jer postoji pisana riječ o tome kako se nekad živjelo na ovim prostorima. Tako će i budući naraštaj imati priliku čitati o svojim precima.